Teško da bi jedan roditelj svome djetetu dopustio da popije jednu šalicu turske kave, veliku šalicu turske kave sa 4 žlice šećera, koliko otprilike vrijednosti šećera i kofeina odgovaraju jednoj limenci energetskog napitka, konkretno 27 grama šećera i 80 mg kofeina. Ta veza problematična je na više razina. Prva je u tome što djeca se navikavaju na izrazito sladak napitak koji, dakle, djeluje vrlo negativno na problem pretilosti koji je već značajan u Evropi. Zatim, tu je i konzumacija kofeina, čiji utjecaj na razvoj djeteta još uvijek treba istražiti. Zatim, to je navikavanje na izrazito sladak okus i u konačnici to je konzumacija energetskih napitaka u kombinaciji sa žestokim pićima koja je izuzetno popularna među adolescentima. Prema podacima Svjetske zdravstvene organizacije, čak 68% adolescenata i 18% djece konzumira redovito ovakva pića. Također zanimljiva su i istraživanja, odnosno rezultati koje su pokazala istraživanja Evropske agencije za sigurnost hrane, gdje su, dakle, istraživana djeca koja konzumiraju redovito ovakve napitke i 60% njih kaže da im se izrazito sviđa ovakav okus, a također zanimljivo je da 40% takve djece izjavljuje da konzumira energetske napitke jer im nedostaje energije, što govori da su ta djeca žrtva reklamnih kampanja. Kakva je praksa među državama Europske unije po tom pitanju? Postoji različita praksa. Recimo, Litva i Latvija su uvele zabrane za prodaju ovakvih napitaka maloljetnoj djeci. Također, Francuska i Mađarska su uvele posebne poreze na energetske napitke. Velika Britanija je u nekim trgovačkim lancima, dakle, oni su samo inicijativno uveli zabranu prodaje ovakvih napitaka djeci do 16 godina. Dakle, praksa je različita i Hrvatska može i bez toga da čeka poteze i zakonske izmjene od strane Europske unije, može raditi određene izmjene kako bi ograničila djeci pristup ovakvim napicima. Evropska unija može u svakom slučaju poraditi na označavanju ovakvih pića, dakle deklariranje etiketa, sve ono što piše na piću. Danas već imamo oznake ne preporuča se djeci, trudnicama i dojiljama, međutim ti su natpisi toliko sitni da ih rijetko ko uopće uočava i čita. Također može se djelovati na reklamne kampanje i na to da se zabrani označavanje takozvanih zdravstvenih tvrdnji u smislu da ovakvi napici poboljšavaju koncentraciju, olakšavaju učenje jer bi to moglo navesti djecu da ih konzumiraju u većim količinama.